Idemo sada na sedmi, preskačemo šesti, o njemu smo se očitovali. Sedmi amandman je isto Klub zastupnika MOST-a nezavisnih lista. Izvolite. Amandman se ne prihvaća iz razloga uvođenja nove kategorije umrli hrvatski branitelji te članovi njihovih obitelji koji će ostvariti prava određena prema ovom zakonu za članove obitelji umrlih hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata. Članovi obitelji umrlih hrvatskih branitelja prema ovom prijedlogu zakona mogu ostvariti prava obiteljske mirovine, naknade za nezaposlene, besplatne udžbenike, potporu za obrazovanje i prednost pri zapošljavanju. Očitovanje. Odustajete od amandmana ili odustajete od glasovanja ili što? Hvala vam lijepa. Onda